Suočeni s činjenicom da Slavonija i Baranja, regija koja je bila sinonim bogatstva i koja je u Domovinskom ratu podnijela najveću žrtvu stvaranja slobodne i demokratske Republike Hrvatske, u toj Hrvatskoj, prvenstveno zbog ratnih stradanja i šteta, a potom i neprimjerene gospodarske revitalizacije te financijske centralizacije, gospodarski sve više zaostaje i osiromašuje. Postaje jedna od najnerazvijenijih hrvatskih regija. Saborski zastupnici iz Osijeka, okupljeni oko Branimira Glavaša, iznijeli su vladi premijera Ive Sanadera zahtjeve za ravnomjernijim razvojem Republike Hrvatske. Zahtjeve za decentralizacijom i jačanjem lokalne i regionalne samouprave, te inzistirali da Slavonija u državnom proračunu dobije primjerena sredstva kako bi se aktivirali vlastiti razvojni potencijali i poboljšala kvaliteta života i u Slavoniji i Baranji i u Hrvatskoj. Iako smo bili izvrgnuti pritisku od strane Ive Sanadera da reteriramo od tih naših zahtjeva, mi nismo htjeli popustiti. I nismo se pokorili uputama, nalozima i direktivama, već smo dali svoje amandmane u proceduru koji su brutalno odbijeni, neprihvaćeni, i tada su se pojavile prve pukotine između vodstva HDZ-a i nas zastupnika sa područja Slavonije. Bilo to kome pravo ili krivo, slagao se s tim ili ne, ja sam duboko uvjeren da smo na pravom putu, duboko uvjeren da ćemo uspjeti izboriti ovaj koncept i mi ćemo nastaviti našu borbu za bolji život u Slavoniji i Baranji sutra putem nekih drugih opcija. Ta opcija bila je u skladu s europskim trendovima i kretanjima provjerenima u Europskoj uniji. Bila je to opcija regionalnog razvoja koja nosi i promjenu teritorijalnog ustroja i demokratizaciju sustava, a ponuđena je osječkoj i slavonskoj javnosti kao udruga građana Hrvatski demokratski sabor Slavonije i Baranje. Pred nacrt ove programske deklaracije prihvatio je širi krug najpoznatijih građana Osijeka i Osječko-baranjske županije, te se u nekoliko dana inicijativi priključilo više od 100 uglednih intelektualaca, gospodarstvenika, sportaša, kulturnih i javnih djelatnika koji su svojim imenom i autoritetom stali iza ovog programa. Čim se program pojavio u javnosti, naišao je na žestoke napade Ive Sanadera i vodstva HDZ-a. Inicijativa je proglašavana protuustavnom, inicijativom koja ruši temelje hrvatske državnosti, a na njene utemeljitelje počeli su kontinuirani napadi, a i problemi s kojima se suočavaju od osnutka inicijative pa sve do dan danas. Unatoč svemu, nije se željelo stati i plan je bio da se 24. travnja 2005. inicijativa javno obznani u prostorima Hrvatske gospodarske komore u Osijeku. Pred zgradom komore uz potpisnike inicijative okupilo se i nekoliko stotina građana, no dočekala su ih zaključana vrata HGK. Bez igdje išta, al srca velika. Inicijalni krug stoga prosvjeduje na zabrani aktivnosti čiji su sadržaj pozitivna stremljenja da se podigne gospodarstvo Slavonije i Baranje i time pridonese stvaranju snažne i bogate, drage nam Republike Hrvatske. Utemeljitelji HDSSB-a odlučno su reagirali kako bi se Ivi Sanaderu i HDZ-u te hrvatskoj javnosti pokazalo da ih brutalnost kojom se krenulo u obračun s njima neće zaustaviti. U Glasu Slavonije na cijeloj se stranici objavio oglas sa porukom "Mi idemo dalje". U sljedećih nekoliko mjeseci dići ćemo sve na noge. Dići ćemo cijelu Slavoniju i Baranju i s takvom snagom doći ćemo pred vrata Zagreba da onima koji su mislili kako ovo prolazna epizoda pokažemo što misli ovaj mirni slavonsko-baranjski čovjek kada mu se pokuša gaziti ljudsko dostojanstvo. Mi danas tražimo ravnopravnost, a uvjeren sam da Slavonija i Baranja imaju vlastitih potencijala i mogućnosti
da sutra budemo, zahvaljujući vlastitim sposobnostima, zahvaljujući vlastitom radu, trudu i odricanju i korak ispred drugih. To je cilj Hrvatskog demokratskog sabora Slavonije i Baranje. Uoči predstojećih lokalnih izbora 2005. utemeljitelji inicijative u roku od 24 sata izbačeni su iz HDZ-a kako bi ih se onemogućilo u djelovanju, formiranju liste na temelju iznesenog programa te izlasku na lokalne izbore. No, usprkos tome, lista je formirana, a program inicijative dobio je potporu velikog broja građana. Nezavisna lista Branimira Glavaša pobjeđuje na izborima. Na tim lokalnim izborima mi smo uvjerljivo pobjedili i bili relativni pobjednici sa tim programom i u Osječko-baranjskoj županiji i u gradu Osijeku. HDZ je tada na tim izborima potučen do nogu. Signal je to Ivi Sanaderu da se radi o objektivnoj političkoj opasnosti za njega, te se odlučuje nastaviti brutalni obračun sa Branimirom Glavašem i HDSSB-om, zadirući u najveće svetinje, kriminalizirajući Domovinski rat i herojsku obranu grada Osijeka. Sanader ocjenjuje da bi kriminalizacija Glavaša kao personifikacija obrane Osijeka mogla zaustaviti njegovu političku opciju, koja iz dana u dan nailazi na sve veću potporu i okuplja sve više sljedbenika. Mogu se oni odlučiti na onaj korak koji su planirali, uhapsiti Glavaša. Neka oni hapse Glavaša, ideja se ne može uhapsiti, vas se ne može uhapsiti. Slavoniju i Baranju se ne može pohapsiti. Slobodarski duh slavonsko-baranjskog čovjeka se ne može zatvoriti, ne može utamničiti. To oni moraju znati. I ovaj program i ovu ideju neće izbiti iz slavonsko-baranjskog čovjeka. Da ti zatru tvoje bično ime, ne daj da odusnjiva tvoji ratari. Čuvaj što nam ostaviše naši stari. Kada je Sanader odlučio krenuti u obračun s Glavašem i s HDSSB-om, ne birajući sredstva, stvoren je i razrađen plan, a u Osijek sa jasnim zadatkom poslani su njegovi provoditelji, te se pokreće političko-pravosudni proces koji je trebao prvo iskompromitirati, a potom i suditi i osuditi Branimira Glavaša. Glavaš, odlučan u obrani sebe i istine o Domovinskom ratu, kreće u neravnopravnu borbu s državnim represivnim aparatom i unatoč bestijalnom progonu dobiva povjerenje i potporu velikog broja građana Osijeka i žitelja Slavonije i Baranje. Hvala vam na potpori koju ste iskazivali u proteklih 17 godina. Hvala vam na potpori koju ste iskazivali u protekle 2 godine progona kojima smo bili izloženi. I vjerujem u vašu potporu, u vašu iskrenu vjeru da u ono što smo radili, da smo radili časno i pošteno i da ćemo sutra kad se ponovo nađemo, jer ovo je prolazno, ovi progoni su prolazni,
kad se ponovo nađemo, da ćemo nastaviti raditi na dobrobiti našega grada, na dobrobiti naše Slavonije i na dobrobiti naše drage domovine Republike Hrvatske. Svih godina progona i tijekom pripreme sudskog procesa i tijekom njegova provođenja, što su pritisci bili veći, to je HDSSB bio jači, a širenje njegovog programa još uspješnije. Ekspanziju ove ideje koja je pala na plodno slavonsko tlo najbolje pokazuju izborni ciklusi koji su se događali tijekom Glavaševog progona. Od prvih lokalnih do prvih parlamentarnih izbora na kojima HDSSB dobiva povjerenje više od 45.000 glasača i ulazi u Hrvatski sabor sa svoja 3 saborska zastupnika. Bio je to uspjeh koji nitko od političkih protivnika nije očekivao. Slavonija vjekovima slavna, ne daj Slavonijo da ti zamru njive. A osječka, slavonska i hrvatska javnost nije očekivala ni onakvu presudu kakva je na Zagrebačkom županijskom sudu bila izrečena Branimiru Glavašu. Kada je sudac izrekao osuđujuću presudu od 10 godina zatvora, javnost je pokazala što misli. Pokazali su to i izbori na kojima je Glavaševa, HDSSB-ova opcija, dobila najveće povjerenje birača i pobjedila i u Osječko-baranjskoj županiji i u gradu Osijeku. Ne daj da odu s njiva tvoji ratari, čuvaj što nam ostaviše naši stari. Godine koje prolaze donose brojne izazove. Politički proces Glavaš, pun pravosudnih presedana, se nastavlja. Branimir Glavaš zatvorsku kaznu izdržava u zatvoru u Zenici i Mostaru, a nakon godina i godina šutnje, Ustavni sud Republike Hrvatske konačno ukida pravomoćnu presudu Vrhovnog suda. HDSSB i dalje dobija povjerenje građana za upravljanje Osječko-baranjskom županijom. U gradu Osijeku protiv HDSSB-a okuplja se velika koalicija sa SDP-om i HDZ-om, a u Hrvatskom saboru HDSSB ne samo da je najjača regionalna politička opcija, nego sa 7 zastupnika postaje i 4. stranka po broju saborskih mandata u Republici Hrvatskoj. Na 6. saboru HDSSB se pojačava mladim snagama. U predsjedništvo ulaze predstavnici svih 5 slavonskih županija, a uz dosadašnje ciljeve u borbi za Slavoniju i Baranju poslana je i jasna poruka da se novu vladu Republike Hrvatske neće moći sastaviti bez HDSSB-a. Nakon pritvora, zatvora, suđenja, mogu reći da mi nije žao što sam se odlučio na taj potez 2005. godine, da bi ponovo učinio isto. Ja duboko vjerujem da će sud ukinuti tu ispolitiziranu, politički naloženu prvostupanjsku presudu i da će se postupak vratiti na početak i da ću ja u daljnjoj fazi postupka, nakon što se to dogodi, nakon mog povratka u Hrvatsku, nastaviti pravnu bitku pred sudovima Republike Hrvatske i da ću tu pravnu bitku uspješno okončati kako u svoju osobnu korist, tako i u korist i u interesu HDSSB-a kao političkog čimbenika koji je zauzeo svoje mjesto u političkom životu Republike Hrvatske i koji će u budućnosti odigrati značajnu ulogu u borbi za ravnomjeran i ravnopravan status Slavonije i Baranje kao buduće hrvatske regije. Ajde Istro i Zagorje, podignimo sve tri boje, zagrlimo se pred svima, neka vide da nas ima. Oj Zagoro, lijepa li si, Slavonijo, zna.
Herceg Bosno, srce ponosno. Dalmacija, more moje, jedna duša, a nas dvoje. Pozdrav Liko, Velebita,